Dobar dan dragi gledatelji, dobrodošli na naš tutorial do Vucko iz channela. Evo danas ću vam pokazati kako ubrzati vašu internet upload speed. Znači sigurno ste se mučili nekad prenesli neki video na Facebook, neku sliku na Facebook, neki YouTube na video, neki video na YouTube, a da je išlo jako sporo. Evo ovdje je rješenje, pogledajte video zapis. Evo ja ću prvo otići izmjeriti moju brzinu pa da vam pokažem kolika je to razlika. Znači idete na speedtest.net i ovdje možete znači izmjeriti brzinu vašu download speed i vašu upload speed. Pogledajte na mom drugom video zapisu u kojem sam vam pokazao kako ubrzati brzinu vašeg interneta, a evo ovdje je sada kako ubrzati upload brzinu. Evo stisnite jednostavno na start i evo znači pričekajte dok izmjeri. Znači ovo je sad znači taj downloading speed. Kao što vidite meni je negdje oko 5, maksimum je 5. Znači vidite sad ide prema meni, znači preuzima se. Evo sad će mjeriti upload speed. Znači download mi je oko 5 MB po sekundi, a vidite upload samo 0.40, a vjerujem da je to i dosta vama. Ja nisam baš zadovoljan sa brzinom svoga interneta. Znači kao što ste vidjeli, upload speed maksimalna 0.49, a download 0.5. Evo otvorit ću novi speed test, ali ga neću pokrenuti. Idem prvo pokrenuti program koji će nam pomoći u tome. Evo ovo je taj program, link će biti u opisu, preuzmite ga sa moje stranice. Znači to je program koji se zove Ultrasurf. Znači neka vam ova prva kvačica bude uključena. Otvorit će vam se neki web pretraživač, stisnite samo X. I kao to je to, znači samo možete stisniti refresh. Kao što vidite connecting server. I evo idemo ponovo izmjeriti našu brzinu. Evo kao što vidite upload speed mi je se dosta smanjio, znači na nekih 2, ali evo pogledajte sad taj upload speed koji raste. I evo vidite 1.35, znači razlika je duplo brža, znači video koji bi prenijeli za 60 minuta s ovom brzinom možete prenijeti za 3-10 minuta, znači evo kao što vidite 5 i 0.42, 2 i 1.35, po meni je to jako dobro, evo probajte pa javite. Evo ovim putem znači bih vas zamolio da se pretplatite na moj kanal i da pogledate dosta ostalih mojih video zapisa i da pratite, i ako imate kakvu želju za kojim tutorialom samo recite da snimimo. Iskreno ponedostaje mi ideja pa samo recite vašu želju, snimit ćemo. Evo hvala što ste gledali, doviđenja.